Dobar dan. Dakle, 3 godine je od zagrebačkog potresa. I ponovit ću rečenicu koju sam rekla ne znam koliko puta, ali imam potrebu ju ponovo ponoviti. Grad Zagreb je 1880. zadesio veliki potres. Iza tog potresa, kad nije bilo ni kompjutera, nije bilo niti svih ovih alata koje danas imamo, nije bilo dronova i svega ostalog, u vrlo kratko vrijeme je grad Zagreb dobio izgled kakav ima danas. U gradu Zagrebu su radili najveći majstori s područja Austro-Ugarske i Zagreb koji poznamo danas je rezultat gradnje iza potresa 1880. Zagreb imao nesreću, pred 3 godine je ponovo bio potres. I umjesto da iza tog potresa Zagreb zaista napravi jedan veliki zamah i apsolutnu transformaciju, iza tog potresa desilo se, nažalost, jedno veliko ništa. Dakle, ono što je veliki uspjeh našeg premijera Andreja Plenkovića je bilo da sredstva koje je dobilo, riječ je o 680 milijuna eura iz Fonda solidarnosti, da dobije odgodu od godinu dana i sad se bjesomučno pokušavaju iskoristiti ta sredstva. Da je zaista odrađen posao kako treba, mi danas ne bi imali presicu ovdje. Presica bi bila negdje drugdje jer ova zgrada bi bila u rekonstrukciji. Mi danas ne bi na Gornji grad uopće mogli doći autima jer bi Gornji grad bio u skelama. Ali posao nije odrađen kako treba. Imali smo 4 ministra koji niko nije htio slušati. Nije htio slušati da se zakon ne donese na taj način. Da je zakon neprovediv, da zakon je kočničar, da se sve pretvorilo u administraciju, da se ima problem sa trošenjem sredstava iz Fonda solidarnosti, niko nije htio slušati. I onda je došlo sve na naplatu. Ono što zaista ostaje za, ja moram priznati, ostajem zaprepaštena. Ja sam jučer cijeli dan probala doći do podatka koliko kuća treba srušiti, koliko je kuća srušeno i koliko se, sad govorim isključivo o stambenim, dakle, objektima namijenjenim obiteljskim kućama, koliko obiteljskih kuća treba napraviti. Nema podatka. Dakle, na stranici ministarstva nema podatka. Na stranicama bivšeg fonda koji je ugašen, kaže da je ugašen, pa sam probala vidjeti prije nego što je ugašen, nema podatka. Zatim sam slušala pozorno ministra koji je jučer imao presicu i govorio. Danas sam pročitala sve medije da vidim koji je podatak, koliko toga još treba napraviti. Pred sobom imam dokument od 8. veljače 2023. godine da vidim što je tu napisano. Svud je različit podatak. Različit podatak je o tome što je napravljeno i različiti podatak je o tome što treba napraviti. Dakle, da mi ovdje svi zajedno koji smo u ovoj sobi se udružimo i kažemo, ljudi moji, mi svi zajedno idemo napraviti u ovoj Hrvatskoj 20 kuća. Što bi napravili? Napravili bi analizu, napravili bi financijsku analizu, vidjeli bi šta od majstora imamo na terenu, vidjeli bi kako osigurati sredstva i dali neki rokovi. 1100 dana je prošlo od potresa u gradu Zagrebu. Za 1100 dana od potresa u gradu Zagrebu mi nismo napravili, odnosno ova država nije napravila niti jednu jedinu zamjensku obiteljsku kuću. Niti jednu jedinu bilo kakvu zamjensku kuću. Za 1100 dana. Probajmo to rasvijetliti. Pa da je nas ova grupa tu, koji se međusobno različitih interesa imamo, da smo dobili nekakav zadatak, bi za 1100 dana odradili taj zadatak. Kad vam treba država? Ne treba vam država kad sve funkcionira kako treba. Država vam treba kad vam se desi ovakve stvari. Onda vam država treba da vam ponudi sigurnost, da vam ponudi vjeru. A znate što je ono što zapravo mene uvijek deprimira? Ja kad slušam te ljude, oni su se već pomirili s tim da im se neće napraviti ništa. I zadovoljni su sa mrvicama sa stola kojim se daje. Ono što želim reći. Apsolutno neznanje. Apsolutna izostanak bilo kakve volje
prva rečenica premijera koji je poznat među građanima ko AP je bilo da će obnova dugo trajati. Umjesto da definiraš posebno obiteljske kuće koju mi zovemo arhitekti kureke, posebno to, posebno definiraš gornji i donji grad, posebno definiraš zgrade javne namjene, posebno definiraš posebno zaštićene objekte i tako tome pristupiš. Postoje alati, postoje znanja, ali ne. Ono što je odlučio Andrej Plenković, ne raditi. Jer ako ne radiš, ne možeš pogriješiti. Ako radiš, možeš pogriješiti. I sad, kad je voda došla do grla, je najjače snage u smislu politike stavio tamo i ono što ostavlja dojam ministar Bačića, on obilazi teren za razliku od ovih svih drugih prijašnjih ministara koji su se skrivali da slučajno neko nešto ne pita, ovaj obilazi teren, malo se posipa pepelom jer ipak, šta će reći? Ne može reći da sve funkcionira kako treba, ali rezultat obnove iza potresa koji je grad Zagreb doživio 2020. godine, apsolutno nije ni slučajno, ni približno, ni će ikad biti približno kao što je bio rezultat one obnove iza 1880. I to mora biti poražavajuće. To mora biti poražavajuće za ovu upravu, za ovog premijera, za ovog ministra, za uopće način funkcioniranja. Danas, kad imamo svi pametne telefone, kad imamo dronove, kad satelit točno zna koliko nas ovdje ima i kako je ko odjeven u tom trenutku, mi još uvijek nemamo bazičan podatak i bazičan odgovor da bude jasan. Da li je u gradu Zagrebu sve pregledano, koliko kuća treba srušiti i koliko zamjenskih kuća treba napraviti. Dok to nemate, kako znate koliko vam treba novaca za to sve zajedno? Odjedanput su u medijima krenule neke cifre koje su mene, zapravo izbacile su me iz cipela. A o transparentnosti da ni ne govorimo. Probala sam doći do podatka jednog jedinog, koliko je kuća srušeno i koliko je to koštalo. Probajte doći vi, ja do tog podatka nisam mogla doći. Ono što zaista, ja sam u svim lošim opcijama sam mislila nakon 3 godine od potresa u gradu Zagrebu će se nešto desiti. Način na koji država upravlja i kako misli upravljanje je pokazatelj Banskih dvora i zgrade Sabora. Pred 1.5 dana sam rekla natječaj će vam propast, krivo ste ga napisali. Ako ste krivo napisali natječaj, naravno da će natječaj za obnovu zgrade Sabora propast. Predsjednik Sabora je odgovorio na što se ja razumijem u to. Ne razumijem se u puno stvari, ali postoji neke stvari u koje se razumijem. A ono što se razumijem i ono što vidim da ono što je bila iz neprilike je trebalo stvoriti priliku, zahvaljujući neradu vlade Andreja Plenkovića, grad Zagreb je to gubitnik, gubitnici su građani, gubitnici su ljudi koji još uvijek skupljaju dokumentaciju i ne znaju koja će im biti budućnost ako se ne pobrinu sami za sebe. Evo, hvala lijepo.